mamac sa kojim ćemo nalomčiti udicu je cijela školjkica. To je dagnja, mušlja, prilepak, kako već ko zove. Radimo tako što ovdje gdje se hvata za stene i otvaramo, ali ne da pukne, nego samo da možemo ubaciti udicu. Obično biramo školjkicu u veličini naše udice. Udicu ubacujemo, to je prvo ubacujemo deo gdje se veže, to je vrat udice, zatim i cijelu udicu i to zatvaramo. To je to. Rada je poznata da voli da jede školjke. Ona kad je uzme, slomi je i kači se na udicu.